Šta ti danas nudimo? Jednu mesicu u Beču, u 19. Becirku, u najboljoj lokaciji. Cijeli lokal, znači na ulicu izložen, ulica je jako puno frekvencirana, znači jako puno ljudi prolazi i dolazi, klijentel je jako dobar. Lokal ima 82 kvadrata, u prvom dijelu imaš jednu teku gdje prodaješ šunku, sir i ručak, imaš pa stolova gdje možeš svoje goste da dočekaš. Sad, da li ćeš ti ko mesar da radiš, ili ćevapnice, ili bekar, znači da prodaješ bureke ili sendviče, šta god, za sve je moguće. U zadnjem dijelu imaš kuhinju, imaš jedan isto veliki frižider gdje sve bude sad napreto meso unutra, jedan toalet za personal i jednim malim izlazom gdje možete naravno znači da izađete kratko napolje. Lokal ima 82 kvadrata, kako sam već rekla, 2880 je rent. Odmah možeš znači da lokal dobiješ. Sad cijela ta investicija, to je sve ekstra da se popriča na jednom terminu kad dođete. Ako vas interesira, zovite nas. Klasan apartman mobiljen.